Danas u Sisačkoj panorami. Svečana sjednica Gradskog vijeća grada Siska. Proslava Dana grada na Korzu i Šetnici. Naš Sisak je u svojoj 2000-ljetnoj povijesti preživio mnoge teške trenutke, iza kojih su u pravilu slijedila vremena slave i ponosa, barem za nas Siščane, no svaki novi izazov je težak i nepredvidiv. Tako nas je neočekivano i neplanirano zadesilo do sada u povijesti nezabilježeno zatvaranje grada za normalan život. Sve ono što čini jedan grad, a to je druženje njegovih građana na trgovima, trgovina i proizvodnja novih dobara, prestali su gotovo preko noći. Malo koja sredina, ne samo u Hrvatskoj, nego u cijelom svijetu, je prošla praktički neokrznuta pandemijom kao Sisak, a u ostalom i cijela Sisačko-moslavačka županija. Uz minimalan broj oboljelih i bez fatalnih žrtava preboljeli smo još jedan udarac koji je pred nas postavila povijest. Ja već neko vrijeme ne brinem oko toga što nam donosi sutra, jer sam se posvjedočila u jednu konstantu koja je neosporiva u gradu Sisku. A to je, što god nas zadesi, mi ćemo to zajedno prevladati. I kada nas je prije gotovo 4 godine zadesila još jedna antisisačka vlada, koja je mandat započela sjednicom u Sisku, na kojoj su im iz usta ispadali bomboni, obećavajući da će Sisak biti prioritet, a ja i većina Siščana smo znali da možemo očekivati ništa i da ćemo dobiti ništa, bili smo odlučni da prevladamo nepogodu koja nas je zadesila. Danas, kada nas ti obećavatelji ponovo obilaze i dolaze u Sisak gotovo potajice da ih nitko ne vidi i objašnjavaju da ona priča o otkupu INE nije bila tvrdo obećanje, nego meko obećanje, a gradnja Odranskog mosta evo samo što nije počela, samo što nije evo sad će, mi Sisčani ponovo podvlačimo crtu realiziranog u Sisku isključivo temeljem vlastitih sredstava i vlastite marljivosti, jedino kako znamo i kako smo naučili do sada. Drago mi je da sam tek sad na putu prema ovamo vidio da će sjednica biti u tvrđavi. Treći puta sam ovdje, prvi put me majka dovela, 75. u proljeće. Sljedeći put je bilo prije 5 godina i danas opet. Jako važno mjesto hrvatske povijesti. U biti čovjek zna, a onda kad sjedne, sjeti se šta se ovdje događalo, šta se moglo dogoditi i šta je ovdje obranjeno. Obranjena je Europa. A ta Europa danas Hrvatskoj daje i uzima, na nama je da uzmemo što više, da budemo partneri, da si pomognete. Europski novci su tu, to su i naši novci, koristite se koliko možete i koliko znate. Grad je u teškom stanju u zadnjih 30 godina. Čak ne bih rekao da je to krivnja bilo koga ili bilo koje političke opcije, naprosto ono što je uzimano zdravo za gotovo od 45. do 90. je moralo prestati i nemate vlasti koja bi to potpuno uspjela spriječiti ili učiniti bitno drukčije. Grad je bio industrializiran, ali je bio totalno industrializiran. I nakon toga normalno da određene promjene bole i da je prilagodba novom vremenu, novom obliku, novom dijelu, ako hoćete, bolna. Ja zadnjih godina kao promatrač gledam i čini mi se da grad napreduje. To vidim na oko. Dakle, brojke su brojke, njih slušam i vrednujem, poštujem. Grad izgleda uređenije, nadam se da je takva i ekonomija, da ima više zaposlenih i da ljudi na ovdje na pragu Zagreba u stvari imaju više razloga da ovdje dođu živjeti, jer sredina je uredna, uređena, o njoj se skrbi, civilizirana, otvorena, nekretnine nisu skupe, prema tome ne treba živjeti u centru Zagreba. To vam kažem ja koji živim u centru Zagreba. Dragi prijatelji, dragi domaćini, još jednom hvala vam na pozivu i ja ću tu stati, jer moram stati, ako kasnije budem imao nešto reći za medije, to ću reći u kameru, a za sada toliko hvala vam na pozivu i još jednom sretan dan grada i vašeg zaštitnika Svetog Kvirina. Živjeli! Imamo jednu holandsku kuću više nego prije godinu dana. Imamo jedan vrtić više nego prije godinu dana. Imamo atletsku stazu više nego prije. Imamo brojne ceste i parkirališta i što je još važnije, imamo nova gradilišta koje nismo imali prije. Od kuće Štrigl preko centra kreativne industrije u bivšoj zgradi stranaka do gradilišta potpuno nove sportske dvorane Zeleni brijeg u kojoj ćemo udomiti sve sisačke odbojkaše, rukometaše i mnoge druge sportove.
Nismo sjedili i plakali da nam država preda na upravljanje zgradu bivše uprave željezare i nismo sjedili skrštenih ruku da država razriješi gordijski čvor zgradnjom nove strukovne škole s dvoranom koje najvjerojatnije nikada neće biti sportska dvorana. Osmislili smo vlastite projekte i pokrenuli ih na jedini način koji znamo i jedini način koji u Sisku uspjeva, vlastitim snagama. Sisak danas ima stabilnu vlast i odgovorne ljude koji su preuzeli odgovornost za vođenje grada. U Sisku se bolje i kvalitetnije živi, a otkako sam ja gradonačelnica, daleko najviše ulažemo u djecu. Zato su nam upravo prioriteti bili vrtići i školske kuhinje kao i sportska infrastruktura. Svake građevinske sezone grad dobije nekoliko gradskih ulica više. Tako se grad širi i tako se grad spaja u jednu kohezivnu cjelinu. Vjerojatno nećemo dijeliti svi iste ideje o životu, no dijelimo grad i njegove usluge koje su zajedničke svima. Mislim da mi kao KHL Sisak smo na dobrom putu da iskoristimo sve benefite koje nam pruža ledena dvorana, koja za mene osobno je najbolja ledena dvorana ne samo u Hrvatskoj, nego i u cijeloj regiji. Mislim da ćemo to postići sistematskim radom koji provodimo, znači samo kroz duži period. Na ovu nagradu sam izuzetno ponosan i smatram ju kao veliki poticaj za daljnji rad, što u trenerskom, tako i u igračkom smislu. Ja bih se najviše htio zahvaliti svojoj dugogodišnjoj mentorici Jasminki Gerin koja je tu među nama, zato što bez nje stvarno ništa od ovoga naših svih rezultata ne bi bilo moguće. Nadam se da sam postavio dobar put i ostalim mentorima koji će doći poslije mene i da će ovdje sastajati puno više ljudi nakon mene. Hvala vam. Naravno, tu je i moja ekipa koja vodi klub sa mnom, nisam ja jedini, koji su bezrezervna podrška. Hvala vam svima i čestitam vam Dan grada. Ove nagrade naravno ne bi bilo bez mladih kreativnih duša ovog grada s kojima predano radim već 30 godina. Hvala vam svima koji ste u ovoj godini koju udruga obilježava 65 godina aktivnog djelovanja i okupljanja slijepih osoba prepoznali značaj naše udruge za, ne samo za nas, ja bih rekao, nego i za ovaj grad jer ga činimo prepoznatljivim. Hvala vam svima. I reći sa mojim dijamantima, prvo sam 70. i 80. godina najradosniji dan u svom životu. Da mi, rokeri, mi dugo živimo. To je to. Hvala vam lijepo. Hvala gradu Sisku, mom domu, koji je prepoznao naš trud. Hvala zavodu za vještačenje, profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba s invaliditetom, što je prepoznao i podržao našu inicijativu. Hvala vam svima. Idemo dalje, samo naprijed, nikad nazad. Autopromet zadnjih 5 godina kako sam došao, zahvaljujući gradonačelnici, mi smo se dogovorili da ćemo napraviti firmu koja će ne samo voziti putnike, svi voze putnike, nego napravit će firmu koja će biti ponos grada. I uspjeli smo. Nakon 5 godina mi smo jedini u Hrvatskoj koji imamo znak hrvatske kvalitete za uslugu prijevoza putnika u cestovnom prometu. Jedini smo koji imamo zlatnu kunu za inovativan edukativan pristup putnicima od Hrvatske gospodarske komore. Ono što niste spomenuli, a na što sam ja ponosan u svemu tome, mi imamo i najdužu štrudlu na svijetu. Imamo svjetski rekord, a to je inače najčitanija vijest iz grada Siska vezano za taj Guinnessov rekord. Godinu smo završili s time što sam ja postao menadžer godine, ali ova nagrada mi je draža. Najdraža nagrada je ova koju se dobio u svom gradu. Izuzetna mi je čast danas, na Dan grada Siska, pred predsjednikom Republike Hrvatske primiti nagradu grada Siska za životno djelo posthumno za arhitekta Ivana Bartulića, moga djeda. Moj djed, jednako kako je volio svoju obitelj, toliko je volio svoju profesiju. Volio je projektirati stambene zgrade i hotele, prvijenac je bio hotel Panonija u Sisku. Moj djed je bio skroman i takva bi bila njegova zahvala na nagradi. Ja vam se zahvaljujem što danas sa osobitim ponosom pred djedovim praunucima primam ovu nagradu. Hvala. Danas, u slavljeničkom ozračju, primjereno situaciji, nije vrijeme za politička prepucavanja, ali nije niti vrijeme za pozivanje na zajedništvo s figom u džepu. Jer zajedništvo nije i nikada neće biti dijeljenje istih stavova o svim stvarima. Zajedništvo je rad na općem dobru, usprkos tome što svi imamo svoje mišljenje potpuno različito od drugoga. Zajedništvo znači
da nastavimo Sisak razvijati kao multikulturalan, raširenih ruku i za ljubitelje džeza i za ljubitelje folklora, za ljubitelje morala kao i za ljubitelje štrigla. Tolerantan, otvorenog srca prema svima bez obzira jesu li vjernici ili nisu, jesu li većina ili manjina u bilo kojem smislu, nacije ili roda. I ono najvažnije, a što ocrtavaju i današnji dobitnici priznanja, na čemu im od srca čestitam, inkluzivan grad. Spreman uključiti u svoje vrtiće, škole, događanja, gospodarstvo, sve koji to žele, bez obzira na izazove sa kojim ih je život možda suočio. Sretan vam dan grada. Naša je želja da evo, sva dječica, svi roditelji dođu ispred dječjeg odjela gdje smo pripremili stolove, bojice, papire, male razglednice koje djeca mogu oslikati svojim omiljenim motivima našega grada, bilo da su to oni najprepoznatljiviji ili nešto što je njima osobito drago. Nakon toga 16. lipnja, također u utorak, nastavljamo i druženje uz pričaonicu i kreativnu likovnu radionicu Skakavci prijatelji i Brze gusinice, susret kojeg vodi naša suradnica također Daša Poredoš Lavor i Višnja Jendričko te Kristina Grdić. Biće zabavno, bit će veselo, naučit ćemo nešto i o prijateljstvu, nešto ćemo i likovno kao i uvijek izraditi i zajedno se družiti, također od 17 sati. A zatim nešto što dječji odjel već tradicionalno godinama organizira u proljeće, to je svima poznata velika utrka puževa koju smo namjeravali održati u svibnju, međutim zbog svih tih proteklih događanja mi smo je odgodili, pa će prvi puta velika proljetna utrka puževa zapravo biti održana već na početku ljeta, ali nećemo joj mijenjati niti koncept, niti veselje, niti doživljaj. Kao i uvijek pozivamo sve naše male sugrađane da ponesu svog natjecatelja i da i ovaj put dobijemo najbržeg puža. Znači dođite, sudjelujte, navijajte, veselite se s nama 25. lipnja u 17. I za kraj lipnja, što se tiče naših radionica, 29. u 11 sati organiziramo radionicu Postani ilustrator na jedan dan, Mali princ. Zašto? Zato što Mali princ slavi svojih 120 godina od prvog izdanja, dakle to će biti dan kad slavimo 120 godina Malog princa. Pripremili smo i prigodnu izložbu koja se nalazi u prostoru knjižnice, a na sam dan imamo i radionicu. Biće jako, jako zanimljivo jer imamo i jednog onako 3D Malog princa pripremljenog za slikanje. Znači svatko može postati Mali princ barem na jedan dan i evo za uspomenu se fotografirati. Da, ovo je već možemo reći četvrt stoljeća koliko priređujemo ovu akciju. To je akcija koju Romilački klub Sisak radi da bi očistio Kupu u ovom dijelu grada gdje puno naših građana dolazi na kupanje. Danas na akciji bi trebalo sudjelovati oko 15 ronilaca koji će očistiti ovaj dio Kupe od otpada koji se tu može naći. Sa koncertom za djecu, mislim da takvih stvari nema baš puno, pa smo jako ponosni i sretni s tim. Mi jako volimo pričati priče i skupili smo najbolje songove iz svih naših priča, znamo ih jako puno ispričati i od njih napravili koncert. Dakle, to su pjesme, jedna govori o Crnkapici, druga o Palčići, treća o Priprašića i tako dalje. Tako da mislim da su jako zanimljive za djecu, jer nešto im govore, a i mogu naravno se rasplesati i uživati s nama. Pošto su i Tomas i mopedi i mali motocikli, mi smo odlučili da napravimo mjesto vožnje spretnosti, brzanja, vožnje sporosti. Znači imamo jednu stazu kratku i pobjednik je onaj koji najsporije dođe, ne koji najbrže dođe. Mi smo organizirali ove godine prvi puta susret Tomasa i računali smo negdje da će biti 30-35 Tomasa, bit će super ako se sakupi, međutim evo sad ih već ima 70 i još čekamo neke koji se polako voze da nam stignu.
Staza vam je duga negdje 8 do 10 metara, pošto nas ima puno prijavljenih, ima 30-40 tomosa, tako da će to potrajati.